Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Poštovani gledatelji, dobrovečer na početku novog radnog tjedna. Gledate vijesti Istre i Kvarnera. Pulska glazbena škola slavi 70 godina svog postojanja. Naime, prva osnivačka skupština nastavničkog zbora muzičke škole održana je 10. veljače 1949. godine. Danas je u prostorijama bivše škole u Čiskutijevoj ulici održan prigodni program. Te 1949. godine održana je osnivačka skupština nastavničkog zbora osnovne muzičke škole. Godine 1957. otvara se srednja muzička škola, a od 1962. škola nosi ime Ivana Matetića Rongova, čije su skladbe danas na proslavi 70. rođendana škole izvele članice Maestre, vokalne skupine koju čine profesorice glazbene škole. Što se točno dogodilo na osnivačkoj sjednici 10. veljače 1949. otkriva nam ravnateljica škole. 10. veljače 1949. godine bila je prva osnivačka skupština Narodnog zbora muzičke škole koja je osnovana u ideji ondašnje politika da bi se obrazovanje, glazbeno obrazovanje potaknulo u mladih i to iz pretežno radničkih obitelji i u smislu sustavnog obrazovanja pod stručnim kadrom nastavnika osmišljene su prve glazbene škole i dakle mi 49. godine krećemo sa našim djelovanjem, dakle prije točno 70 godina. U sklopu svečanosti pročitan je i zapisnik sa osnivačke skupštine nastavničkog zbora od 10. veljače 1949. Zatim kratki osvrt o povijesti glazbenog obrazovanja u Istri i počecima djelovanja glazbene škole održala je muzikologinja Lada Duraković, a cijeli je događaj popraćen izložbom retrospektive rada proteklih 70 ljeća. Danas je glazbena škola i po broju učenika i nastavnika i po raznovrsnim programima za koje se polaznici obrazuju jedna od najvećih glazbenih škola u Hrvatskoj. Pohađa je 488 učenika i broj 60 nastavnika i osoblja. Glazbena škola će tijekom gotovo cijele 2019. godine na različite načine obilježiti 70. godišnjicu svoga rada. U Umagu su već izgrađene 3 zgrade iz programa poticane stanogradnje, a danas su gradonačelnik Umaga Vili Basaneze i direktor Agencije za pravni promet i posredovanje nekretninama Slavko Čukelj potpisali ugovor za izgradnju još 120 stanova. Do sad je u Republici Hrvatskoj po principu POS-ovih stanova izgrađeno 8000 domova za brojne obitelji, a samo u gradu Umagu do sad su izgrađene 3 zgrade sa 120 stanova. I to je dobar primjer kako se provodi poticana stanogradnja u ovome gradu. Rekao je između ostaloga danas na potpisivanju u Umagu potpredsjednik vlade gospodin Štromar. Proceduru realizacije gradnje četvrte zgrade s POS-ovim stanovima Umag i APN pokrenuli su u lipnju prošle godine, a konačna lista nakon obrade pristiglih molbi zainteresiranih građana objavljena je početkom siječnja ove godine. Kada vi imate izgrađen i realiziran sustav predškolskog odgoja koji treba trajati 5, 6, 7, 8, 9, 10 godina, ovisno o financijskom potencijalu grada, kada on daje svoju zadaću, odnosno svoje rezultate, imate povećani broj djece, tada razmišljate o socijalnoj politici mladih. Socijalna politika mladih, naravno, uz
gospodarstvo, odnosno stvaranje novih radnih mjesta, što u Umagu nije upitno, jer kao što znamo po sezoni imamo manjak radnih mjesta od 1000 do 1500 kadrova, a naročito specijalista ili specijalističkih kadrova. Tada o čemu morate razmišljati? Da poticanom stanogradnjom ili bilo koji vid, u ovom slučaju poticana stanogradnja, je upravo najbolji odgovor da mlade obitelji kao takve mogu ostati i tražiti svoju budućnost u Umagu. Predstoji procedura izrade projektne dokumentacije i prezentacija stanova koji će se graditi. Radi se o 120 stanova, kako ste čuli u uvodnom govoru. Cijena je maksimalna, znači mi imamo po zakonu cirka 1200 euro po neto korisnoj površini, ona ne smije preći, normalno sve ovisi o sustavu javne nabave, mi se nadamo da taj sustav javne nabave neće preći ove limite, ako do toga dođe onda ćemo razgovarati dalje sa gradom Umagom da vidimo da li mogu oni u toj cijeloj priči nešto pomoći. Potpredsjednik Vlade i ministar graditeljstva i prostornog uređenja Predrag Štromar istaknuo je novosti oko zakona i subvencioniranja mladim obiteljima. Mi smo izmjenama zakona produžili subvencije sa 4 na 5 godina. Ostavili smo dodatno subvencioniranje još 2 godine za svako rođeno dijete ukoliko se u tih 4 ili 5 godina rodi. A sada ćemo izmjenom zakona ići na to ukoliko neko već ima dijete i rješava svoje stambeno pitanje modelom subvencioniranih kredita, da se produžava rok za još godinu dana za svako dijete koje već imate. Očekujemo izmjene zakona do ljeta i da bi napravili opet natječaj u rujnu kao što je bilo prošle i pretprošle godine. Ja moram reći da u ove 2 godine, u 2 natječaja, je 5300 mladih obitelji riješilo svoje stambeno pitanje, ima sad svoj dom, ili je kupilo stan, ili je kupilo kuću, ili gradi svoju kuću, i više od 455 djece se već rodilo u tim obiteljima. Uz projekt besplatnih vrtića, projektom izgradnje 120 stanova, sustavom poticane stanogradnje, 300 Umažana riješiti će tako svoju životnu važnu potrebu stanovanja. Nakon što je nedavno potvrđen odabir konzorcija DIV i Ficantierija kao strateškog partnera u programu restrukturiranja Uljanika, grupacija Senik danas je potvrdila potpisivanje pisma namjere s pobjedničkim konzorcijem s ciljem suradnje na projektu širenja svoje revolucionarne flote istraživačkih i putničkih brodova. Predsjedatelj grupacije Senik Glen Moroney ovim povodom izjavio je kako vjeruje da će se financijski izazovi s kojima se Uljanik suočava u posljednjih 18 mjeseci sada okončati i da će se brodogradilište moći usredotočiti na završetak broda Senik Eclipse. Dodao je da će izgradnja broda Senik Eclipse 2 započeti odmah po odobrenju programa restrukturiranja, te da su već započeti detaljni radovi u dizajniranju potpuno nove serije Senikovih istraživačkih putničkih brodova, koju bi moglo činiti nekoliko ultraluksuznih putničkih brodova, koje će za australsku grupaciju izgraditi Uljanik. Predsjednik uprave Uljanika Emil Bulić tim povodom zahvalio je grupaciji Senik Glenu Moroneju i njegovom izvanrednom timu na povjerenju i podršci koju su iskazali tijekom suradnje u izgradnji ultraluksuznog polarnog kruzera Senik Eclipse, kao i za sudjelovanje u procesu dubinske analize te odabiru novog strateškog partnera za Uljanik. Dodao je da je s obzirom na to da je u završnoj fazi izgradnje ultraluksuznog polarnog kruzera Senik Eclipse, grupacija Senik preuzela ključnu ulogu u završetku broda, odlučivši se dovršiti ga u brodogradilištu Uljanik, unatoč činjenici da pulsko brodogradilište prolazi kroz najteže razdoblje u svojoj dugoj povijesti. Podrška grupacije Senik od velike važnosti za opstanak brodogradilišta i nastavnih poslovnih procesa. Također istaknuo je da je dugogodišnja suradnja Uljanika i grupacije Senik rezultirala iznimno bliskim i korektnim odnosima dviju tvrtki, kao i razvojem vještine i znanja zaposlenika u izgradnji ultraluksuznih kruzera, što u velikoj mjeri predstavlja osnovu za buduće poslovne planove brodogradilišta Uljanik. Napomenuo je također da je najbolja potvrda međusobnog povjerenja i kvalitete odnosa dviju tvrtki činjenica da je grupacija Senik izrazila namjeru nastavka suradnje s Uljanikom i izgradnje dodatnih nekoliko ultraluksuznih polarnih kruzera u brodogradilištu Uljanik. Iz rubrike kratkih vijesti izdvojili smo sljedeće.
Poduzetnički inkubator u vlasništvu grada Poreča objavljuje javni poziv za dodjelu poslovnih prostora poduzetnicima u zgradi nekadašnjeg društvenog doma Žbandaj. Budućim stanarima se osim subvencioniranog modernog poslovnog prostora nude i brojne pogodnosti kao što su besplatna promocija u raznim promotivnim materijalima i poslovnim događanjima, besplatno sudjelovanje na sajmovima kao što je promo hotel te besplatne edukacije. Prijavni obrazac sa svom potrebnom dokumentacijom može se preuzeti na web stranicama grada Poreča, a svi zahtjevi primaju se do popunjenja kapaciteta poduzetničkog inkubatora. Kako bi se povećala sigurnost pješaka kao jedne od najranjivijih skupina sudionika u prometu, djelatnici postaje prometne policije Pula sutra će od 9 do 14 sati provesti prometnu akciju. Na području grada Pule zabilježen je izraženi oblik neprimjerenog i nediscipliniranog ponašanja sudionika u prometu, odnosno stradavanja pješaka. U prošloj godini od 13 smrtno stradalih osoba u prometnim nesrećama na postojnom području, 4 osobe koje su smrtno stradale bile su pješaci. Policijski službenici će stoga sutra posebnu pozornost posvetiti utvrđivanju i sankcioniranju prekršaja nepropuštanja pješaka na pješačkom prijelazu, za što je predviđena novčana kazna u iznosu od 500 kuna. Proteklog vikenda predstavnici Savjeta mladih općine Medulin, predsjednica Ana Žufić i njen zamjenik Sandro Radošević, sudjelovali su na 3. kongresu Savjeta mladih Republike Hrvatske, koji je održan u Zagrebu, a na kojemu je Savjet mladih općine Medulin jednoglasno izabran za članove koordinacije Savjeta mladih Hrvatske. Koordinacija trenutno okuplja 41 savjet iz cijele Hrvatske, a Savjet mladih općine Medulin u subotu je postao 36. članom. Inspirirani prošlogodišnjim pozitivnim reakcijama sudionika na Fakultetu ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković drugu se godinu zaredom u drugoj polovici veljače organizira besplatna edukacija o relevantnim temama iz financijske kulture. Radionica je namijenjena široj javnosti osobama bilo kojeg stupnja obrazovanja. Naime, moramo biti svjesni da u ovoj našoj društvenoj zajednici nisu zapravo svi ekonomisti. Ima tu različitih drugih zanimanja, pa shodno tome nije da svatko u toj našoj društvenoj zajednici mora znati raspolagati sa novcem, biti ono što se kaže homo economicus, ekonomski čovjek, i znati upravljati sa svim rizicima zapravo koje evo, taj naš novac i donosi. Sa ciljem osvještavanja i podizanja razine financijske pismenosti, polaznicima će se na jednostavan i razumljiv način pojasniti najvažnija područja i pojmovi iz domene financija. Prva od 5 najavljenih radionica održat će se ovoga petka 15. veljače. Tom će prilikom profesor Dejan Učkar govoriti o osobnim financijskim izvješćima, upravljanju novcem, važnosti vremenske vrijednosti novca te financijskom planiranju. Pokrešna hipoteza je da treba imati jako puno velika primanja, znači jako puno novca da bi se moglo štedjeti. Ja želim promijeniti takav način razmišljanja, odnosno želim ukazati na nekakve oblike gdje se može pojmovima štednje i upravljanja financijama u kućanstvu pristupiti čak i sa nekakvim minimalnim primanjima. Ali je to više možda stvar nekakve financijske discipline. Nakon tog uvodnog predavanja sljedeće je najavljeno za ponedjeljak 18. veljače sa temom bankovnog financiranja i štednje. U srijedu 20. veljače slijedi predavanje o osobnim investicijama i investicijskim fondovima, a sljedećeg dana o tržištu kapitala i mirovinskim fondovima. Na posljednjem u ciklusu predavanja obradit će se tema porezne pismenosti i proračuna. Dakle, kroz ovih 5 tematskih cjelina, svaka u 4 školska sata, mi smo zapravo prošli onako nekakva temeljna financijska pitanja s kojima se susreću sve fizičke osobe, odnosno sva kućanstva u Republici Hrvatskoj. Mi da smo napravili jednu ovako lijepu zaokruženu cjelinu, no naravno, kao što smo i ove godine proširili teme sukladno iskazanim interesima polaznika prošlogodišnje radionice, tako ćemo naravno sluškivati ove godine što nam polaznici sami kažu, te one teme, ukoliko su dobre i zanimljive, naravno uvrstiti ih u naredne godine.
Prijave za predavanja obavezne su radi bolje organizacije, a svi zainteresirani mogu se prijaviti do srijede i to pozivom na broj ispisan na ekranu ili putem web stranice fakulteta. Dana 11. veljače obilježava se Svjetski dan bolesnika koji je 1992. godine utemeljio Papa Ivan Pavao II. kako bi skrenuo pozornost na bolesnike i njihove probleme. Vrijeme je za našu rubriku Na današnji dan. Svrha obilježavanja ovog dana je podizanje svijesti i šire javnosti o potrebama bolesnika te težnja za stvaranjem bolje zdravstvene i društvene zaštite koja će svakom oboljelom omogućiti dostupnu i kvalitetnu zdravstvenu skrb. Tim povodom predstavnici općine Medulin u suradnji sa sindikatom umirovljenika posjetili su bolesnike u svim mjesnim odborima, a riječ je o teže pokretnim i bolesnim mještanima Medulinske općine. I tom prilikom, evo, osim što donesemo jedan paket sa nekim osnovnim potrepštinama, kako bi rekli, ne ponesemo naranče, ali i naranče i jabuke, tako donesemo jedan mali paketić čisto kao pozitivnu misao, aha, i pokušamo donesti neku riječ utih ili pomoći koliko god ona može pomoći svakoj bolesnoj osobi. Nama isto prilika i ovim medijskim obraćanjem senzibilizirati i javnost i sve ustanove na potrebe bolesnih, podsjetiti ih stvarno da su i oni u svojim zdravim danima svima nama davali, da kada je njima teško, red na nama da i mi njima nešto pružamo. Nadamo se da ćemo i sa našim malim doprinosom pomoći. Ovo je već četvrta godina da delegacija općine Medulin u suradnji sa sindikatom umirovljenika na ovaj dan obilazi svoje teško pokretne i bolesne sumještane. To im dodaje donačelnik Demarin, pomaže da se kao lokalna samouprava uključe u rješavanje problema koji takve bolesnike muče te unaprijede svoj angažman u njihovom asistiranju. Inače, općina Medulin za socijalni program izdvaja preko 1 000 000 kuna. Na različite načine tu ulazi stvarno puno stvari od sufinanciranja lijekova, jednokratnih pomoći, karata umirovljenicima. Puno je elemenata u socijalnom programu. Mi smo stvarno ponosni na njega jer smatramo da ga jako efikasno provodimo baš uz pomoć sindikata umirovljenika i direktnog kontakta sa najpotrebitijim korisnicima. Više o ovoj i drugim aktualnim temama u općini Medulin donosimo u ovotjednom izdanju Medulinske kronike koja je na programu TV Nove četvrtkom u 20 sati i 30 minuta. Prošla je subote na Pulskoj tržnici održan 18. u Cvirkenfest, gastromanifestacija posvećena čvarcima i jelima od čvaraka. Osim degustacije samih jela, tog se prije podneva mogao vidjeti proces taljenja čvaraka i to u izvedbi nekoliko timova. Ove godine u Pulu su stigli majstori čvaraka iz braniteljske zadruge Panonija iz Županje, a bila je tu i ekipa Drage Krivičića iz Premanture. Bilo je ponuđeno čvaraka iz nekoliko različitih škola pripravljanja. Posebnost ovogodišnjeg u Cvirkenfesta izazvala je čvarkolada, čijih je 400 porcija doslovno planulo. No, što je zapravo čvarkolada? Svi kažu, ako je čvarkolada, onda bi neka čokolada trebala biti, ali ima i marmelada i čokolada, a ono lada bi trebalo kao nešto slatko izgledati. Jelo je u tom pogledu slatko, ali ne bukvalno, nego svojim začinima i svojim, znači, malo kuhanog fažola, čvaraka kuhanog fažola, šalše, uglavnom nešto na šugo što se radi, a neki mali detalji ostaju kao mala tajna. Budimir Žižović Žižo je zajedno sa pokojnim Alfredom Kocijančićem pokrenuo u Cvirkenfest 2002. godine, naslanjajući se na kulinarsku tradiciju Istre, regije koja je u Hrvatskoj najbogatija po pitanju jela od čvaraka. Tradiciju nastavljaju iz godine u godinu agencija Aveni i Žižo, te gastro tim Rock Cafea. Organizator 18. Cvirkenfesta je Pulska tržnica d.o.o. uz pokroviteljstvo turističke zajednice grada Pule. Manifestacija je uvijek popraćena i glazbenom kulisom. Evo, Sergio Valić je tu, Magnolia, a ova ekipa je standardno. Znači, Aveni, Rock Cafe i
majstor Žižo. Kao što je već rečeno, sudionici u Cvirken Festa bili su i članovi braniteljske zadruge Panonija. I ovo im nije prvi put da su na pulskoj tržnici. Kakve su proizvode nudili posjetiteljima i koja je zapravo razlika između istarskih i slavonskih čvaraka, govori nam predsjednik Panonije Pavo Paotić. Nama je velika čast iz udruge Panonija da smo drugi puta ovdje, a ovo je 18. znači Cvirkl Fest je napunio 18 godina i postao punoljetan. I velika nam je čast i zadovoljstvo što smo ovdje na 18. rođendan. Što sve nudite? Pa ovdje imamo ovako, od ovih slavonskih specijaliteta, znači tu su čvarci naši slavonski koji se nešto malo razlikuju od istrijanski, jeli? Imamo kobasice slavonske, imamo kulen seku, rebarca, svašta nešto ovo od slavonske svinjokolje što mi radimo na tradicionalni način u Slavoniji. I što kažu istrijani za čvark? Pa, s obzirom da smo već, znači, drugu godinu za redom vidimo da istrijani cijene i poštuju ove slavonske proizvode. 97 uzoraka maslinovog ulja i vina pristiglo je ove subote u Krnicu na prvo izdanje smotre vina i maslinovog ulja općine Marčana. Ondje je bila i naša ekipa. Obzirom na veliki broj prijavljenih i još veći broj posjetitelja, školska dvorana u Krnici bila je tjesna za sve one koji su htjeli kušati maslinova ulja i vina. Jako smo zadovoljni jer imamo jako veliki odaziv. Imamo 56 izlagača maslinovih ulja i 41 izlagača vina. Kao i ostale velike izlagače kao što su OPG Siljan, Kalavojina, Vesna Loborika, Kumparička, Bogdan Komparić sa svojim suhomesnatim proizvodima i ostali suveniri i popratni proizvodi općine Marčana. Smotra vina i maslinovog ulja bila je prilika da se po prvi puta prezentiraju mnogi izlagači, među njima i Pjerin Vitasović. Imam sve domaće sorte, karbonasa je glavna, malo miši mješavina ono što sam danas tu predstavio i buže i to je to uglavnom. Gdje su vaše masline? Sad bi možda se malo i pohvali, ali kako tumače na najboljem terenu što se tiče Istre, a to je teren između Fažane i Peroja. Kakve su masline s tog područja? Super, ja sam zadovoljan. Maslinu treba njegovati, uređivati i sve dalje bez problema. Po prvi se puta natjecao i maslinar Tone Grubešić. Nudim ekstra djevičansko maslinovo ulje, nudim istarsku bjelicu i lečinu, ulje iz Loborika. Ove godine su ulja dosta dobra, nadamo se i dobroj medalji, nadamo se zlatu, da ne budemo skromni. Kemijsku i organoleptičku analizu ulja obavio je agronom i stručnjak za maslinarstvo Edin Družetić. Najbolje karakteristike pokazalo je upravo ulje Tone Grubešića, koje je proglašeno najboljim, dok ih je 6 zaslužilo zlatne povelje. Što se tiče vina, 2 su osvojila zlato, a najsjajnije je pripalo Sanjinu Siljanu. U sklopu smotra organiziran je i edukativni program. O aktualnim temama u maslinarstvu govorio je Edi Družetić, dok je Filip Orbanić održao predavanje o zaštiti maslina. Cijelu je priču pokrenula općina Marčana. Općina Marčana je turistički u nekom određenom bumu, odnosno razvijamo jako puno tih kapaciteta i znamo da ljudi jako puno proizvode maslinovog ulja, ali i vina. I to je jedan od načina da se ljudi malo predstave da se može taj proizvod koji se radi viškovi da se mogu plasirati na turističko tržište. Veliki broj prijavljenih uzoraka i posjetitelja dokazao je kako interesa i potencijala za ovakve manifestacije ne nedostaje, zbog čega su organizatori već najavili i drugo izdanje smotre. Vrijeme je za vijesti iz Primorsko-goranske županije. Što su nam pripremili kolege s kanala RI, doznajte u narednim minutama. Viva Trieste, viva l'Istria italiana, viva la Dalmazia italiana. Ovako je predsjednik Europskog parlamenta Antonio Tajani završio govor na ceremoniji u Bazovici povodom dana sjećanja na žrtve bačene u fojbe i ezule. Tajanijev skandalozni govor, posebno dio u kojem prisvaja Istru i Dalmaciju Italiji, naišao je na oštre osude.
Znam samo to da su slovenski zastupnici i naravno hrvatski zastupnici iznimno osupnuti ovim što je on rekao. Danas uzvikivati talijanska Istra ili talijanska Dalmacija i to od strane predsjednika Europskog parlamenta pokazuje jedno veliko, veliko neznanje. Ovo što je on učinio doprinosi samo otvaranju starih rana i sigurno neće biti dobro ni za Ezule, ali ni za talijansku zajednicu. Nije sporno da se treba pokloniti svakoj nevinoj civilnoj žrtvi drugog svjetskog rata i poraća. Međutim, ono što je dio govora koji poziva na povijesni revizionizam, a dalo bi se naslutiti na teritorijalne pretenzije, su za svaku osudu. Odajemo počast palim žrtvama, žrtvama mržnje prema Talijanima, ubijenima od strane onih koji su na uniformi imali crvenu zvijezdu, rekao je između ostalog Tajani. Nemam riječi sa kojima bi i gorčinom izrazio ovo što je ovako visoko pozicionirani čovjek u Europskom parlamentu izjavio, jer to je grozno. To nas sve vraća u prošlost, svih nas, cijelu Europu, jer vidite kako revanšizam, kao revizionizam u Europi buja i to nije dobro. O slučaju su se oglasili i iz HNS-a. Najoštrije osuđuju govor, pripremaju pismo Europskoj pučkoj stranci, od koje, kao i od hrvatskih europarlamentaraca u toj grupaciji, očekuju reakciju. Reakciju očekuje i europarlamentarac Ivan Jakovčić. Svakako ću tražiti od njega da se očituje, vidjet ćemo što će reći, ali ne očekujem, nažalost, više ništa pametno. Očekujem najmanje ono, a to je da se Tajani ispriča, a moju podršku više definitivno nema. Ja razumijem da smo u predizbornom razdoblju po pitanju Europskog parlamenta, ali evo, to je i razlog više zbog čega pučane treba svrgnuti s vlasti u Europskom parlamentu. Osim iz Hrvatske, oštre osude Tajanijevih riječi tijekom cijeloga dana dolaze i iz Slovenije. Došli smo i do servisnih informacija, od kojih izdvajamo one iz HEP-a i vodovoda. Vodovod Pula obavještava svoje potrošače o prekidu opskrbe na području općine Ližnjan i to u Šišanu, ulica Giuseppe Tromba od kućnog broja 83 prema Svetici, zbog izgradnje nove vodovodne mreže i to od 8 do 15 sati. Što se tiče HEP-a, za sutra su u Puli najavljeni radovi na Verudeli, tako da će bez struje u jutarnjim satima biti privatne kuće na Punta Verudeli prema Svjetioniku, kao i dio oko Vodnjana oko kućnog broja 54. Na području pogona Labin struje sutra od 9 do 12.30 neće biti u selima Šušnjevica, Letaj, Kontuši, Brana Letaj, Jasenovik, Nova Vas i Župnica. Što se tiče Pazina, najavljeni su radovi u Jopima, Kranjcima i Kočevarima, te u naselju Belaj i Vala Belajska. U Umagu će se od 8 do 15 sati raditi u naselju Pelegrin, Špina i Đuba. U slučaju lošeg vremena, radovi se odgađaju. A kakvo nas vrijeme očekuje sutra, pročitao nam je Karlo iz Pule. Djelomice na Jadranu i pretežno sunčano. Na kopnu uz promjenjivo na oblaku, te mjestimice moguća slaba oborina na granici kiše i snijega. Vjetar slab do umjeren sjeverni, a na Jadranu umjerena i jaka bura te sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 9, a najviša dnevna između 8 i 11 stupnje Celzijevih. Pratili ste vijesti Istre i Kvarnera. U nastavku pogledajte mozaičnu emisiju Zapadna strana, a u 21 sat emisiju o radu županijske uprave. U 21.30 na programu je emisija o kulturi, a u 22 sata zabavna emisija U zdrav mozak. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!